Znaš, nitko ti to ne kaže na vrijeme. Da će te život lomiti, a ljudi još više. U početku vjeruješ da postoje oni koji nikada neće povrijediti tvoje srce. Da postoje oni koji će te držati zauvijek, bez greške, bez pukotine. Ali onda dođe trenutak, onaj koji promijeni sve. Netko kome si dao sve, slučajno ili namjerno, dotakne tvoju najdublju ranu. I shvatiš, nitko nije pošteđen. To je trenutak kad se pitaš vrijedi li išta, vrijedi li itko. A onda, polako, među svima koji su te slomili, pojave se oni drugačiji. Oni koji ostaju čak i kad je teško. Oni koji priznaju svoje greške i bore se da ih isprave. Oni koji u tvojim očima vide vrijednost, a ne teret. Shvaćaš da će te svi povrijediti na neki način, ali postoji mala grupa ljudi zbog kojih bol više nije kraj, nego samo most. Most prema ljubavi, prema povjerenju, prema onima koji su vrijedni tvoje žrtve. I zato ne traži savršene, traži iskrene. One koji znaju povrijediti, ali biraju izliječiti.